Prvi med od originalnih medova jeste al-meddu tabi'i ili prirodni med ili prirodna dužina. Mal meddu tabi'i wa ma mithaluh. Šta je to prirodni med i koji su njegovi primjeri? Al-meddu tabi'i huwa ma lam ya'ti qablahu aw ba'dahu hamzun aw sukun. Prirodni med je situacija kada imamo slovo medda, a prije njega ili poslije njega nije došao niti sukun niti hemze. Misal, kao u primjeru qala. Ovdje imamo riječ qala. U sredini nje vidimo da imamo elif, a elif je od slova medda, a prije tog slova medda ili poslije njega nije došao niti hemze niti sukun. I zato kada produžimo qala, kažemo da je to prirodna dužina. Što se tiče drugog primjera, yaqulu, imamo waw, a waw je od slova medda, a vidimo da prije njega i poslije njega nije došao niti hemze niti sukun, pa zato dužina koju čujete yaqulu je prirodna dužina. Što se tiče primjera qila, u sredini riječi imamo harf ja, a harf ja je od harfova medda. Prije njega i poslije njega nije došao niti sukun niti hemze, i zato dužina koju čujete qila je prirodna dužina. Kam harakatan yumad, koliko se haraketa produžuje ovaj med? Yumaddu bi miqdari harakatain, njegova dužina biva koliko? 2 haraketa. Misal, kao u primjeru nuhiha. I na kraju pisac kaže iqra is-surata at-taliyah, pročitaj sljedeću suru, wa ta'ammal ma fiha min al-madd tabi'i, i pronađi svaki prirodni med ili prirodnu dužinu koja se nalazi u njoj. Qala Allahu ta'ala wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.